Dvije godine kako živimo u pandemiji korona virusa, a kako je to izgledalo sa one druge strane, odnosno sa prve linije odbrane, reći će nam ovog jutra moj prvi sagovornik u studiju. On je Mahir Pekić, glavni medicinski tehničar opće bolnice Primarius dr. Abdulah Nakaš. Dobro vam jutro i dobrodošli u sunčano jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Gospodine Pekić, evo od samog početka epidemije, kasnije i pandemije, kako sam rekla, vi ste zaista bili na prvim linijama odbrane od koronavirusa. Možemo li tako nekako i započeti naš razgovor kronološki od tog prvog saznanja i od vašeg prvog susreta sa do tada nepoznatim virusom? Može, naravno. Ja bih, ako dozvolite, u ime svoje i u ime svih uposlenika opće bolnice Primarius dr. Abdulah Nakaš, želio da izjavim saučešće porodicama preminulih pacijenata kako kantona Sarajevo, tako i države Bosne i Hercegovine. Ja bih hronološki malo krenuo 7. mjesec 20. godine i dolaska profesora Ismeta Gavran Kapitanovića na čelo opće bolnice. Krenule su neke pozitivne stvari za našu bolnicu pa i za kanton Sarajevo. Javnost je vjerojatno poznato da je opća bolnica u tom periodu radila nepunim kapacitetom. Urgentni centar je radio ponedjeljak petak i kapaciteti bolnice nisu bili popunjeni zadovoljavajući. Dolaskom profesora mi smo otvorili opću bolnicu 24 sata i bolnica je bila popunjena. U tom nekom periodu ranijih godina bio je neki trend, ajmo reći, godišnjih odmora, nedostatka kadra i spajalo se neki spratovi, tako da opća bolnica proteklih prijašnjih godina nije radila u nekom punom kapacitetu i za vrijeme ljeta. Taj trend se promijenio i opća bolnica je, ne zatvarajući spratove, bila popunjena svim kapacitetima. 26. oktobra, dobro se sjećam, bila je preskonferencija u općoj bolnici i dogovoreno je da svi pacijenti lakših oblika budu hospitalizovani u općoj bolnici, s tim da je od marta mjeseca jedan veliki teret ponio Dom zdravlja i klinički centar, a opća bolnica je bila za zaražene trudnice i malu djecu. 26. oktobra mi smo krenuli primati zaražene pacijente starije od COVID-19 i otvorili smo neku prijemno trijažnu ambulantu koja je trebala biti neko manje odjeljenje, 30-35 kreveta. Mislili smo da će to biti otprilike neki kapacitet dovoljan da pomognemo kolegama na kliničkom centru i pod hrastvama, što nažalost nije bio slučaj. Mi smo svaki 7 dana, nažalost, morali otvarati nove kapacitete. U jednom momentu bismo imali 7 odsjeka, odjeljenja, a ta prijemna trijažna ambulanta je ostala. I mislim da je jedina u državi koja je trajala godinu i pol dana, kroz koju je prošlo nekih 20.000 pacijenata, svakodnevno između 100 i 150 pacijenata koji su bili kod nas da prime kisik, dobiju terapiju, da im se pomogne na bilo koji način, jer nisu bili vraćeni kućama, jer nisu ni mogli u tom periodu se kući liječiti. Kako ste vi to sve podnosili? Evo, svjesni smo preopterećenosti sistema, svjesni smo da je fizički to bilo teško podnijeti s obzirom na vrijeme koje ste provodili u bolnici, te vjerujem i duple smjene koje ste morali raditi. Međutim, kako vam je to nekako psihički bilo teško podnijeti i gledati sve te pacijente u takvom stanju? Pa onda, evo, na samom početku rekli ste da je bio veliki broj izgubljenih života vaših pacijenata. Pa, znate kako, ja sam dugo godine radio na intenzivnoj njezi i bio sam usko vezan uz najtežije pacijente. Čovjeka, mene bar lično, adrenalin je čitav taj radni vijek vodio i u tim momentima ja stvarno nisam osjećao nekakvu preveliki nekakav stres, drugačiji od onoga što je bilo ranije. Ali mi je bilo stresno gledati, naravno, puno više pacijenata koji su životno ugroženi. Moje kolege koje se nisu do tada susretale sa teškim pacijentima i trebalo je to nekako sve ispratiti, posložiti,
da jednostavno budemo tim i da pomognemo. Mislim da smo uspjeli u tome. Ja ovom prilikom želim da izrazim zahvalnost svim kolegama i medicinskom i nemedicinskom kadru opće bolnice, jer sa sigurnošću mogu reći da je opća bolnica, jedna mala gradska bolnica, spasla ovaj grad. Ne želim da se bilo ko uvrijedi, niti kolege u domovima zdravlja, ni na kliničkom centru, ali jedna mala bolnica je stvarno veliki teret panila. Kako je bilo raditi u svim tim uslovima, evo pod maskama? Maska je danas tu u vašim rukama? Da, moja maska tu 24 sata, to je nekako navika. Koristi me, nisam bio zaražen od COVID-a, vakcinisao sam 3 puta, mislim da me ova maska spasla. Dakle, pod maskama, u odijelima u kojima smo vas viđali, koliko je to bilo teško podnijeti dodatno, pored svega onoga kroz što ste, evo sada, kako kažete, prolazili? Pa naravno, teško je bilo. Znate, na početku nemate ni dovoljno opreme. Naš menadžment, profesor Ivan Kapitanović, se potrudio da nam kasnije obezbijedi sve uslove. Mi smo stvarno bili zaštićeni. Dosta naših kadra je obolilo od COVID-a, ali je to bilo, vjerujte, sigurno van bolničkih uslova. Ljudi su bili s prijateljima, poročna druženja, znate kako je, a u COVID-u mislim da skoro se niko nije ne zarazio. Teško je raditi, znate, od 4 do 6 sati, nekada kada ne dozvoljava situacija, ne gleda se na vrijeme, produži se, jer morate završiti sve oko pacijenta, morate pacijenta iduću smjenu ostaviti, znači, završenog, sigurnog, tako da se na vrijeme nije gledalo, ali teško je sigurno. Evo danas, kako sam i rekla, navršavaju se 2 godine kako živimo u pandemiji. Možete li izdvojiti možda neki period koji je bio najteži, najstresniji, pored onog na samom početku kada nismo znali sa čime se suočavamo? Pa vjerujte, svaki dan, svaki pacijent je na svoj način bio nekako težak i poseban. Bilo je puno i tužnih momenata kada smo gubili pacijente. Pričate na pola sata, sat sa njim, već kasnije je intubiran ili je preminuo. Puno je bilo teških trenutaka, ali u svim tim teškim trenucima nekako smo se uvijek radovali i balans tražili sa dobrim. Previše je bilo dobrih, hvala Bogu. Bezbroj ste čuli primjera i pisalo se i pričalo se. Jedan od tih primjera ja stvarno dok sam živ ne mogu zaboraviti. To je transport naše trudnice. Svi su specifični, ali ovo je baš bio specifično zato što smo imali 2 života. Možemo podsjetiti naše gledatelje na tu situaciju? Pa to je bio petak, ne znam točno koji datum. Par dana je ležala pacijentica kod nas. Ona je bila životno ugrožena, bila intubirana na respiratoru. Naš profesor Gavran Kapitanović stvario kontakte sa kolegama u Zagrebu. Otišao je, tamo dogovorio, pričekao pacijenticu. Mi smo ovdje sve izdogovarali. Transport je bio ono kao u filmovima. Ja to uvijek kažem, znate, poslije podne pola tri gužva u saobraćaju. Morate se probiti vozilom do odredišta. Helikopter je čekao. Ona je intubirana. Znate, svaki pokret može biti koban. Mi smo to uradili na najbolji mogući način. Transportovali. Trudnica je kasnije porodilja dobro vratila se. Mi smo zahvalni i Bogu i kolegama i svima nama. Samo jedan lijep primjer svega onoga što ste učinili za sve nas i što činite svakodnevno. Kada govorimo o koronavirusu, o COVID-19, šta možemo izdvojiti da smo naučili, evo, kao narod, mi u Bosni i Hercegovini, kroz ove 2 godine o ovom virusu? Pa, ja ne bih izdvajao virus posebno. Ja bih to stavio kao jednu veliku problematiku među ljudima. Znate, virus treba da nam bude, nažalost, podsjetnik kao i rat. Da preko noći se promijene stvari, da sve ono, nažalost, dobro, preko noći bude loše. I moramo biti dodatno bliski
prijateljski se odnositi prema porodicama, prema kolegama, imati tu humanost neku u sebi, što zastali radnici imaju, ali svi ostali ljudi, stvarno da bi nas svima bilo lakše. Kako biste sada prokomentarisali trenutnu situaciju u općoj bolnici kada govorimo o koronavirusu, ali i generalno epidemiološku situaciju u Bosni i Hercegovini? Pa mislim da je sad dosta zadovoljavajuća. Mi otprilike negdje između 20-30 pacijenata imamo u našem COVID odjeljenju. Kakva je njihova klinička slika? Pa otprilike 50 pacijenata zahtijeva kiseloničku potporu, 50% pacijenata ne zahtijeva, ali liječi se od drugih nekih dodatnih oboljenja. I mislim da je situacija sad trenutno ok što se tiče COVID-a, mada sam juče pročitao da u Njemačkoj već imaju kao nagoveštaj za neki taj šesti val COVID-a. Ne bi želio da je stvarno to istina. Ne ponovilo se. A koliko je ova cjelokupna situacija ojačala naše zdravstvo? Šta je naučila zdravstvene radnike? Potpuno novi sistem u kojem ste radili? Pa ja ću vam reći da su kod nas bili uključeni i medicinski i nemedicinski dio. Da ljudi koji nisu imali previše dodira sa pacijentima na sve moguće načine su učestvovali i pomagali. I to je stvarno jedno veliko ohrabrenje kako meni, tako i svim uposlenicima, a to treba biti i građanima, da stvarno građani znaju da smo tu spremni za njih, da nadam se neće ostaviti velike posljedice. Mi imamo sada i naše kolege koji su prebolovali COVID, koji imaju i dan danas, nakon dužeg perioda, posljedice, kako fizičke, tako i psihičke. Nadam se da će to vrlo brzo proći, ali COVID nas je stvarno dosta poremetio, ali nadam se naučio da moramo biti bolji. Evo, u nekom nezvaničnom razgovoru prije samog uključenja u program komentarisala sam sa svojim sagovornikom i kažem, malo nas je ova situacija u Ukrajini poremetila, zaboravili smo nekako na epidemiološku situaciju u Bosni i Hercegovini, pričamo o ratu, a vi ste rekli, meni je, odnosno nama je rat svaki dan. Tako je. Mi smo jedna mala gradska bolnica koja ima 380 kreveta i ljudi žele, voli da se liječi kod nas, da dolazi, mada nekada stvarno nismo u mogućnosti da sve to zadovoljimo. Stotine, hiljade ljudi prođu kroz kabinete, kroz odjeljenja. Ja bih apelovao na pacijente da sami moraju sebe da čuvaju, da ne budu prepušteni, jer ako nastavimo ovim tempom, veliki smo grad, zdravstveni sistem još nije dodatno ojačao. Ne bi želio da dođemo u situaciju da ga sami uništavamo. Hvala vam puno što ste bili moj gost ovog jutra. Hvala vam.